Park šuma Marjan, smještena na istoimenom brdu na zapadnom dijelu Splitskog poluotoka, predstavlja jedinstvenu zelenu površinu izuzetne prirodne i kulturološke vrijednosti. Nadomak je centru grada Splita i nazivaju je pluća grada. Park šumom Marjan je proglašen 1964. godine i time je posebno zaštićeno područje prirode. Na području Marjana postoji znatan broj crkvica, od kojih su neke vrlo stare i kao takve vrijedni su arheološki spomenici. Zelena oaza, čarobna šuma, simbol Splita, Park šuma Marjan. Na istoimenom brdu u samom srcu Splita nalazi se prirodni rezervat i pitomi krajolik Marjana. Smješten je na zapadnom dijelu Splitskog poluotoka, bujne vegetacije i zelenila, te prekrasnim pogledom na kamenom okružen grad Split, kojim je neraskidivo vezan. Povijest Marjana datira još iz davne prapovijesti. Na južnoj padini brda, na uzvisini Bambina glavica, nađeni su, prema arheološkim nalazima, prvi tragovi ljudskog života. No, samo ime Marjan rimskog je podrijetla. Prvi put se spominje u 8. stoljeću kao Marulianus, u oporuci priora Petra. Tijekom vremena ime se mijenjalo, a današnji naziv je nastao u 19. stoljeću, i to od oblika imena Merjan, koji i danas izvorno koriste mnogi stariji Splićani. Marjan je kroz stoljeća bio prekriven bujnom vegetacijom, a Splićani su ga od davnina štitili od uništavanja. Statut grada Splita, utvrđen 1312. godine, koji je sazdan po zagubljenom uzorku iz 1240. zorno svjedoči o tome. Brdo Marjan visoko je 178 metara s najvišim vrhom Telegrin ili Veli križ. O tom imenu postoje dvije teorije. Prema jednoj teoriji potiče prema talijanskoj riječi Pellegrino, što znači hodočasnik, a prema drugoj teoriji smatra se da je ime dobio tako što je u Napoleonovo doba tamo bila stara brzojavna postaja, te da je jedan telegraf bio i na Marjanu. Na samom vrhu na Telegrinu još davne 1900. godine podignut je križ. Vremenom je uništen da bi 2013. bio ponovno napravljen i vraćen. Zapisi iz srednjeg vijeka spominju Marjan, koji se smatra općinskom šumom, dok zaštita Marjana datira iz 14. stoljeća, o čemu svjedoči statut grada Splita iz 1312. godine, gdje se zabranjuje sječa drva na Marjanu, a kako bi se šuma što bolje očuvala, 1358. godine Gradsko veliko vijeće uvelo je instituciju stalnih čuvara Marjana. I danas u statutu grada Marjan ima svoje mjesto. Grad će čuvati more, voljeti ga kao što voli domovinu i njegovati kao što njeguje svoju djecu. Jednako će čuvati i brdo Marjan, tako da svako njegovo živo biće, svaki bor, pa i svaki kamen njegov sačuva da bude na urez gradu i radost onima koji Marjan gledaju ili u njemu hlad i smiraj traže. Stoji u statutu. Bogata povijest ostavila je traga i na Marjanu, koji obiluje važnim povijesnim i kulturno-umjetničkim spomenicima, a posebno se ističu Marjanske crkvice. Nažalost, u 17. stoljeću nakon Mletačke uprave, a osobito turskih ratova, Marjan je zbog nekontrolirane sječe i slabog nadzora bio gotovo potpuno opustošen. No početkom 80. godina 19. stoljeća, zahvaljujući splitskom prirodoslovcu i profesoru Jureju Kolombatoviću, počinje sustavno pošumljavanje Marjana. Ova zelena oaza 1964. godine proglašena je park šumom kako bi se što bolje očuvala flora, fauna i prirodno-kulturološke znamenitosti, te je pravi dragulj hrvatske prirodne i kulturne baštine.
Na rimskoj karti Tabula Peutingeriana iz razdoblja prije gradnje Dioklecijanove palače na zapadnom rtu Marijana označen je hram Božice Dijane, po čemu možemo zaključiti da je Marijan već u to vrijeme bio šumovit.